Lijepo. Premijeru, gledam ovaj rebalans kao i proračun koji je bio planiran. 2018. godine imali ste u Splitu sjednicu Vlade i rekli ste tada 2 milijarde kuna, tj. 2 milijarde projekata, do danas 0 kuna. Svi značajni projekti u dijelu Dalmatinske zagore jednostavno ne postoje. Dalmacija, Dalmatinska zagora daju puno, puno daju u proračun RH. Evo, nećemo govoriti o turizmu, evo reći ćemo moja Cetina hidroenergije daje 40% hidroenergije RH. Pa zašto recimo Cetinska krajina nikako da krene projekt koji je 2016. pokrenut, izrada dokumentacije, brza cesta, spoj Križice-Kukuzovac, čime bi 50.000 ljudi se približilo Splitu i to bi bilo najperspektivnije i najpoželjnije područje. Ali za sada nula. Oleg Butković jednostavno te infrastrukturalne projekte je stavio kao da je načelnik općine Novi Vinodolski, a ne kao ministar. Hvala vam. Sve je metio oko svoga mjesta. Hvala. Izvolite odgovor. Hvala vam lijepa zastupniče Bulj. Prije svega, vi znate da naša vlada vodi politiku ravnomjernog regionalnog razvoja, da jednako drži do Splitsko-dalmatinske županije, do grada Splita, da imamo odličnu suradnju i sa gradonačelnikom i županom, kao i do svih drugih županija i krajeva Hrvatske. Sjednica vlade u Splitu bila je odlična, bila je sjajna, prepuna projekata. Mi smo i u proračunu za iduću godinu predvidjeli sredstva, osobito kada je riječ o cestovnoj infrastrukturi, koji će omogućiti i pristupne ceste i rješavanje ključnih prometnih čvorova koji postoje osobito u vezi grada Splita. Ja tu podržavam napore i župana i gradonačelnika Andre Krstulovića Opare, koji ima moju potporu i sada kada je iz zdravstvenih razloga kazao da više ne može ići u izbore za Split. A želim vam reći da ćemo kroz projekt Dalmatinska zagora, Gorski kotar, Lika, Banovina nastaviti baš financirati te dijelove Hrvatske kojima je potpuno najbitnije, uključivši i Cetinsku krajinu. Hvala lijepa, kolega Bulj.